godišnjem planu rada kantonalne uprave za inspekcijske poslove za 2025. godinu, kao i svi prethodnih godina, radi se prema njihovom planu. Ovdje postoji i jedna stvar koja ide mimo plana, a to je kada postoje neki posebni zahtjevi koji se daju upravi za inspekcijske poslove i onda oni naruše taj svoj plan i onda idu prema tim narudžbama. Te narudžbe i posebni zahtjevi su uvijek diktirani iz centrala političkih stranaka i služe za obračune političke. Težnja bi trebala biti ove skupštine, a to će svakako doprinijeti i boljem ambijentu na kantonu, da imamo neovisne inspekcijske službe koje mogu biti opremljene da obavljaju svoj posao, a ja ću žalostno zaključiti da nakon 20 godina isti problem ima ova uprava za inspekcijske poslove. Prije 20 godina su imali problem prostora i popunjavanja prema sistematizaciji radnih mjesta, jer ono nemaš prostor za 100, pa ne možeš zaposliti inspektora. I to nije slučajno. Znači, ta pojava je namjerna da se tu upravu drži nepopunjeno, da je se drži u takvim uvjetima, ali evo, dobro, malo su se poboljšala ta vozila, nije baš toliko strašno kako je bilo prije 20 godina, ali u svakom slučaju isti problemi tište. I ono što je dobro u svom ovome lošem što se nije odradilo jeste taj preventivni pristup inspekcijskih službi. To je nešto na čemu treba raditi, jer dosta grešaka, naročito kod poduzetnika, stvara se neznanjem. I ta preventiva i ovi dani otvorenih vrata je jedna pozitivna stvar i praksa koju bi trebalo nastaviti. Ono što zasigurno, a trebam na to upozoriti, kako se ne bi ponovilo drugima, zato o tom i govorim, jeste upravo to na poziv. Mi smo u Velikoj Kladuši imali inspekcijsko silovanje, tako ću to nazvati, promenadu svih inspekcijskih službi, i to se je unaprijed znalo kad treba doći, ona treba raditi inspekcija, ali ne treba se dogoditi da kad su neke manifestacije, onda ciljano se ide, tu se idu pogodbe, imaš toliko kaznu, toliko platiš i već se ide unaprijed. To bi trebalo biti u kontinuitetu. Ali nije problem u kontroli onoga koji je registriran. Problem je u masu onih koji ostvaruju određenu dobit i prihode, a nemaju registraciju. To su ljudi koji ne podliježu, njihov odnos nije ravnopravan sa onima koji imaju registriranu djelatnost i oni su jedan od najvećih problema na kantonu. Ovdje se uporno govori o suzbijanju sive ekonomije i rada na crno, ali istovremeno strukture vlasti potiču, pa čak i zakonskim rješenjima, i opstanak sive ekonomije i rad na crno. A sve u želji da bi udovoljili određenim grupama i grupacijama i da bi nerijetko riješili neke probleme. Ovdje sam za skupštinom pozivala inspekcijske službe da obrate pažnju na nelegalnu gradnju. Ne u smislu tom da je to u općini Velika Kladuša samo nelegalna gradnja, pa smo mi nešto posebni. Vi ste svi svjedoci u vašim općinama da se to isto događa. Vi o tom ne govorite vjerojatno iz istih razloga, što većina ljudi ne govori, jer ne voli te teme, jer to nije popularno, politički nije popularno i onda to svi negiraju. Međutim, ne možemo ići naprijed bez toga da se nekome i zamjerimo u činjenju svoga posla i da otvoreno o tome govorimo. Znači, kad govorimo o toj nelegalnoj gradnji, ja prije svega mislim na prodaju stanova koji su izgrađeni bez odobrenja za građenje, znači jedni su to prekršaj Zakona o gradnji. Ali u ovom programu rada stoji ovo timsko djelovanje. Ja se nadam pozitivno da se mislilo na to da ide inspektora iz više resora kako bi mogli evidentirati to kršenje zakona i očiglednu utaju
i javnih davanja i poticanja, što za sobom dalje vuče probleme i to se zataškava. Primjera radi, na jednom nelegalnom gradilištu u Velikoj Kladuši izgubljen je jedan mladi život. Stradalo je više mladih života na način da su ostali djelomično ili potpuno invalidi. Onaj ko ima novac i ko gradi, on ima novac i da motivira određene strukture, ne samo inspekciju, da se ne bi našao ovdje neko uvrijeđen, ali očigledno ima mehanizme da takve stvari prikriva i onda kompletno društvo o tome šuti, ne želi se tim suočiti i mi smo onda, ne ono što kažu nismo povoljan ambijent, ne gradimo, nego mi smo krajnje nepovoljan ambijent za svakog onog ko misli iskreno raditi i razvijati bilo koju djelatnost. Znači, ja pozivam inspekciju da obrati pažnju na prodaju nekretnina na općini Velika Kladuša, a ako vam se da po drugim općinama prošetati, idite, ali pogotovo tamo gdje se to radi otvoreno. Gdje otvoreno cijena stana ide od 5.000 do 7.000 maraka, što graniči sa cijenom u nekim europskim metropolama. I neko će reći, pa dobro, to stanovi isto ovako, onako. Ne, ja ukazujem na to da taj koji gradi nije firma. To je fizičko lice. Taj koji je fizičko lice prodaje nešto gdje nečega nema. Taj neko ko je to kupio čega nema, ne može to platiti transparentno, pa imamo plaćanja u gotovini. Taj neko ko je primio te gotovine, i to je lanac. Svi oni koji jesu, od onoga ko radi, ko prodaje građevinski materijal i tako dalje, znači svi su uključeni svjesno ili nesvjesno u rad na crno i u pranje novca. Mi ćemo nakon ove točke dnevnog reda imati stanje sigurnosti u kojem se govori koja su to krivična djela u porastu na kantonu i mi možemo tražiti poveznice između rada inspekcije i tih povećanja krivičnih djela koja nam se događaju. Kad onaj ko je odgovoran, a odgovorna je Skupština kantona kao prvo, a onda i Vlada kao izvršna vlast, ne popuni inspekcijske službe kadrovima, jer ovdje su oglasi bili više puta objavljivani, ljudi su imali interes da se zaposle u tu inspekciju. Ali to se iz nekih razloga čeka, vjerojatno ta politička podobnost. A to ne možemo jer ljudi koji rade u inspekciji moraju imati godine staža, moraju biti, i to je sve propisano i višim zakonima, tako da se svjesno neopremanje te službe, držanje u uvjetima koji nisu primjereni jednom takvom poslu koji obavljaju, ne ostavljajući im prostora da i skladišnog i svega onoga ostalog što i oni u svom radu moraju imati i pogotovo ti prijevoznih sredstava, mi, odnosno ova skupština i vi, ja se moram izuzeti jer kako kažu ovi iz SDA, ja sam u nestajanju pa će i ovaj razum kantona nestati, moje je da upozoravam na to da su ovo stvari koje traju dugo. Jer ako je nešto pojava 20 godina, a ništa ne činite, to je onda stil življenja. To je onda politika koju zagovaraš, to je nešto s čim se slažeš, s čim postoji konsenzus i ostalih stranaka i to je država kako se želi u konačnici imati. Ja o ovom materijalu govorim na način kako smatram u najboljoj vjeri i namjeri da bi to trebalo biti načelo zaštite javnog interesa. Držim da bi za svi u nas zaštita javnog interesa trebala biti vodilja. A ona to nije. U svim onim segmentima rada inspekcijskih službi, počev od sanitarne i poljoprivredne do totalne devastacije i prostora i zraka i svega što nas okružuje. Nije mala stvar, bit će teško se boriti s tim posljedicama i rješavati te posljedice koje možda nećemo mi doživjeti u našim godinama, ali to ipak ostavlja se, što kažu uvijek onim mlađim generacijama kojima se tako brinemo, a ostavljamo im tako teško breme. Evo, pozdravljam još jednom timski rad, pozdravljam ovo i podržavam inspekcijsku službu u njenim zahtjevima za opremanjem jer su se oni ogradili.
da neće moći obavljati svoj posao ukoliko im to vlada ne omogući.